Dobar vam večer. Nakon opuštanja krajem februara mjeseca uz temperature zraka do 25 stepeni Celzijusa, na proljeće ćemo sada sačekati, budući da hladnije vrijeme od prosjeka će nas pratiti u narednom periodu, a najmanje još 5 dana. Sve to možemo zahvaliti blokadi koja se trenutno dešava nad istočnim Atlantikom, budući da se polje visokog zračnog pritiska stacioniralo nad obalama Velike Britanije i Islanda, odakle s prednje strane ovog sistema nama pritječe u sjevernoj visinskoj struji hladan, a od ove ciklone sa Crnog mora i vlagom bogat zrak koji destabilizira atmosferu nad našim područjem. Zbog razlike u pritiscima, povišenje atmosferskog tlaka sa zapada i sniženje sa istoka, za sutra možemo najaviti i umjereno vjetrovito vrijeme. Ujutro i prije podne je većinom pretežno oblačno u Bosni i Sjevernoj Hercegovini, a u Južnoj Hercegovini pretežno oblačno uz postepeno smanjenje na oblake. U centralnim područjima Bosne prognozira se uglavnom susnježica i snijeg, a u sjevernim i sjeveroistočnim područjima kiša, tek u višim područjima te može biti nakratko susnježice. Jutarnja temperatura zraka od minus 4 do 1, na jugu od 1 do 4 stepena Celzijusa. Poslije podne pretežno oblačno vrijeme praćeno padavinama, uglavnom kišom u nižim područjima, a u višim sa susnježicom i snijegom. Sa blažim porastom temperature zraka u većim aglomeracijama centralne i istočne Bosne, prije podnevni snijeg i susnježica, će prelaziti u kišu. Na jugu Hercegovine dan je smanjenje na oblake uz umjereno oblačno i sve sunčanije vrijeme, dok na njenom sjeveru ostaje pak pretežno oblačno. Vjetar umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura uglavnom je u rasponu od 2 do 6, na jugu i sjeveru Bosne od 6 do 12 stepeni Celzijusa. Srdačan pozdrav!